Karlovačka gradska četvrt Novi centar postavila je dvije oglasne ploče na dvije različite lokacije kako bi osigurali još bolju komunikaciju sa stanovnicima Novog centra. Projekt je to koji stanovnici ove četvrti već dugo priželjkuju. Stanovnici Novog centra sada će uz oglasne ploče biti informirani i biti u tijeku s događanjima u svojoj četvrti. Jedna ploča postavljena je na prilazu gradskoj knjižnici Ivan Goran Kovačić, a druga je na trgu Hrvatskih branitelja, uz pješačku i biciklističku stazu iza zgrade suda. Projekt gradske četvrti Novi centar upravo je započeo na takav način da uz komunikacijske alate koje imamo u gradskoj četvrti, internetsku stranicu, e-mail, telefone, poznatu adresu, pokušamo sa ovim oglasnim pločama pristupiti građanima na jedan neposredniji način. Projekt je u cijelosti financiran sredstvima gradske četvrti. Na neki način se tu nalazimo kao komunikator između stanovništva, gradskoj četvrti Novi centar i grada Karlovca, koji uz pomoć nas odreagira kroz te projekte i realizira priču kao evo recimo ovo, nešto što je realizirano sredstvima gradske četvrti, a uz suglasnost grada Karlovca. Da možemo evo slobodno reći da smo i na zadnjem K kvartu bili dosta aktivni, pa uspjeli dobiti jedan projekt koji se nadamo da će biti nastavljen u idućem mandatu, a to je replika vodotornja. U gradskoj četvrti Novi centar 4 puta godišnje izdaju glasnik u kojem iznose novosti i aktivnosti gradske četvrti u proteklom razdoblju. Ovdje se tako uređuju igrališta, parkirališta, postavlja se rasvjeta na šetališta i sve ono što stanovnici ovog dijela grada trebaju.